Da li si razmišljao o tome zašto si stvoren i zašto postojiš u ovome životu? Stvoren si da bi robovao Allahu uzvišenom. Kaže Allah, ljude i džine sam samo stvorio da bi mi ibadet činili. Nećeš biti pravi rob Allahov sve dok mu ne budeš pokoran. Dok ne budeš radio ono što ti naredi i ostavljao ono što ti je zabranio. Nema pravo da se robom zove onaj ko se ogluši na naredbe gospodara i nećeš mu biti istinski rob, sve dok ga ne budeš volio i veličao i ne budeš mu nikog ravni smatrao. Kaže Allah, ima ljudi koji pored Allaha uzimaju druge bogove, vole i kao što se Allah voli, ali vjernici više Allaha vole. Ustu ljubav prema Allahu od njega se isto i nadaš i od njega strahuješ. Strah i nada su poput dvoje ptičjih krila, kada su ispravna ptica i leti, a kad jedno od njih manjkavo, manjkav je i let. Nećeš biti Allahov rob, svudok dok ti robovanje ne bude način života, a ne samo puki simboli koji se izvršavaju u džamiji. Kaže Allah, reci, moj namaz i moj obredi i moj život i moja smrt su samo Allahu gospodaru svjetova. Ibadet, robovanje je da tvoji ekonomski i društveni odnosi, školski plan i sve druge sfere života budu u skladu sa Allahovim šarijatom. Kaže Allah, o vjernici, u vjeru, u potpunosti uđite. Musliman je obavezan da prihvati sve islamske propise i obrede i da radi po svim naredbama i da ostavlja sve zabrane. Pravo robovanje se ne može postići bez srčanog robovanja, poput ihlasa i tawakula. I robovanje jezika, poput zikra i dova, i robovanja tijela, poput namaza i posta. Ovim se upotpunjava iman, vjera. Pa je prava vjera, vjerovanje srcem, očitovanje jezikom i potvrda dijelima i tijelom. I nećeš biti pravi rob dok ne ustraješ na pokornosti Allahu sve do zadnjeg trenutka u svom životu. Rekao je Hasan al Basri, O ljudi, nije Allah dao vjernicima rok, iza kojeg više nema dijela mimo smrti. Zatim je proučio riječi Allaha i gospodaru svome robu sve dok ti smrt ne dođe.